Crnoj Gori su neophodne promjene. Jednako kao što je Crnoj Gori neophodna garancija njene nezavisnosti i posvećenosti zapadnim vrijednostima. SDP je jedina partija koja je dokazala da joj se može vjerovati od 90-ih do danas. Svi strateški uspjesi Crne Gore u zadnjih 30 godina ostvareni su sa jakim SDP-om. I obrnuto, sve negativno što su uradili, uradili su uprkos SDP-u. Jedino sa jakim SDP-om možemo biti sigurni da će Crna Gora biti jaka, da će moći da se suprotstavi i onima koji je negiraju iz polja i onima koji je uništavaju i kradu iznutra. Mi vjerujemo da dobra Crne Gore treba da služe svima. Nedopustivo je i neodrživo je da uništavamo naše resurse, privatizujemo javna dobra, uništavamo naše rijeke, da bi se i dalje bogatila nekolicina ljudi bliska vrhu DPS. Svaki zdrav biznis doprinosi sredini u kojoj stvara i predstavlja korist za cijelo društvo. Mnogi DPS biznisi, Vektra i slični, su zlo za zajednicu u kojoj posluju, za sopstvene zaposlene i za cijelu državu, jer iza njih ostaje pustoš. Mnogo je vrijednih i obrazovanih ljudi u Crnoj Gori kojima se mora dati šansa, koji se ne smiju sputavati da stvaraju za sebe i svoje porodice, a time i Crnu Goru čine jako. Ne vole Crnu Goru oni u vlasti koji kradu svoju zemlju i svoje građane. Tako se ne voli niko, pa ni Crna Gora. Kao što ne vole Crnu Goru ni oni u opoziciji koji od naših građana prave dijasporu u sopstvenoj zemlji. Građani Crne Gore su svoji na svome. Nijesu ni najamnici na tuđem posjedu, ali nijesu ni dijaspora u svojoj zemlji. I Crna Gora će biti jaka koliko to jasno i otvoreno kažemo i jednima i drugima. Borba protiv organizovanog kriminala i korupcije nije samo najvažnije poglavlje u europskim integracijama, već prije svega duboka unutrašnja potreba našeg društva. Društvo koje je vjekovima opstajalo na idealima slobode i pravde. Društvo koga više boli krivi nego mali dio. Borba protiv korupcije je pitanje naše časti i uslov našeg opstanka. Pravosuđe mora obezbijediti vjeru u pravdu, što pokušava većina vrijednih i poštenih ljudi u tom sistemu. Ne smije biti feud pojedinačnih uticaja, instrument progona neistomišljenika, što radi manjina, ali što pravi osnovnu sliku pravosudnog sistema. Jaka Crna Gora je ona u kojoj je zakon iznad partijske odluke, a sud garant pravde. Mi vjerujemo u takvu Crnu Goru i vjerujemo da se za nju vrijedi boriti.